Ovo je neobična priča o gradu Bihaću, njegovoj mladosti i otvorenoj duši. Iako uskoro navršava 7,5 stoljeća svog opstajanja u vremenu i prostoru, grad Bihać je grad mladosti. Smješten negdje u sredini između istoka i zapada, ovaj grad je stoljećima odolijevao raznim iskušenjima i uvijek uspijevao ostajati samo svoj i bosansko-hercegovački. Mnogi će vam reći, Bihać je grad koji ima dušu i golemo otvoreno srce za sve dobronamjernike koje kroz povijest ugošćuje. I neće pogriješiti. Tome svakako doprinosi rijeka Una, kojoj je priroda darovala raskošnu čarobnost i ljepotu i onaj nevidljivi fluid koji u ovom ambijentu daruje vječitu mladost, a gradu i njegovim stanovnicima predstavlja izvor života i golemo duhovno nadahnuće. Možda upravo zato grad Bihać, kroz svoju bogatu povijesnu i kulturnu tradiciju, razvija osjećaj za hrabro prihvatanje novina koje stižu sa pozitivnim tehnološkim i civilizacijskim pomacima. To mu osigurava epitet grada kontinuiteta i trajanja, grada u kojem se s lakoćom prepoznaju i mnoge vrijednosti za koje bi se moglo pomisliti da su ekskluzivna svojina samo onih mnogo razvijenih zapadnoevropskih okruženja. Naša filmska priča pokazuje da grad Bihać živi u korak sa naprednim svijetom, ako ne u tehničko-tehnološkom, onda svakako u duhovno-intelektualnom smislu. Eto, već 7. godinu, u Bihaću se organizovano prakticira joga po sustavu joga u svakodnevnom životu. Otkako se u svoj rodni grad vratila, međunarodna instruktorica joge Tomislava Jurić, a to novo što je sobom donijela, veoma je brzo prihvaćeno kao jedna divna potreba i iskustvo koje itekako koristi čovjeku. Družili smo se više dana sa bihaćkim jogijima i snimili filmski materijal koji nalikuje jednoj suvremenoj bajci, bajci o čovjeku i prirodi, o uspostavljanju međusobne harmonije. Priča nas vodi kroz šetnju Bihaćem, u kojem se dodiruju staro i novo, u kojem su prisutni simboli prohujalih milenija, ali i kulturne baštine, u kojem patina starog daje razlog za ponos jer svjedoči o kulturnom i duhovnom bogatstvu, o ljudima koji su u svakom vremenu ostavljali neizbrisiv pečat svog postojanja, u kojem rijeka Una podsjeća da ljudi danas imaju dovoljno razloga biti sretnima. U šetnji bihaćkim ulicama možda i nećete obratiti pažnju na brojne detalje koji kazuju kako je ovaj grad nastajao, kroz kakva je burna vremena stasavao i rastao i kako je na krilima prohujalih vremena odoljevao brojnim iskušenjima da bi postao ono što jeste danas, otvoreni grad, grad mladosti i grad sa dušom. Možda se turisti dok ovuda šetaju zapitaju kakve sve priče pamti kapetanova kula ili kakvu priču o prošlosti pripovijeda bronzani reljef na ostacima bedema u blizini kojeg se izvija skulptura djevojke sa Une kao simbol neprolazne mladosti, ljepote i trajanja. Evo nas na rijeci Uni. Ona je poput života,
teče i odlazi. Žubori i nadahnjuje pozitivnom energijom. Podsjeća nas da moramo nadoknaditi izgubljeni sklad u samima sebi, u odnosu prema okolini i prirodi, u koju smo duboko utkani. Sa grupom naših jogija, u rano jutro, mada su odnekud dolazile kapi kiše, započeli smo jedan posve drugačiji dan, usred vodotoka Une, na betonu, najomiljenijem bihačkom kupalištu, da bismo doživjeli dio iskonske potrebe po ostvarivanju sklada čovjeka i prirode. Ova betonska brana, što većim dijelom presjeca Unu, podignuta je još 1912. godine kako bi se kroz tada uređeni kanal koji kruži oko bihačkog gradskog bedema dio voda usmjerio do hidrocentrale. U to vrijeme, prije 100 godina, zahvaljujući graditelju iz Austrije, Bihać je među prvima u Europi dobio hidrocentralu, a u ovom gradu na Uni svijetlile su električne žarulje dok su u velikim evropskim gradovima još palili svijeće. Bihački beton, kad rijeka za kišnih dana nabuja, tvori prekrasne slapove i odavno je sastavni dio prepoznatljive vizure grada. Danas se eto pokazalo da je beton idealan i za vježbanje joge i ovdje se sa tihim žuborom Une lako uspostavi sklad pokreta i mirnoća uma. Inače, želja je svakog čovjeka živjeti u skladu sa samim sobom i sa svojom okolinom. U mnogim područjima života suočeni sa sve većim fizičkim i psihičkim zahtjevima, sve više ljudi pati od tjelesnih i psihičkih napetosti, kao što su stres, nervoza, nesanica, kao i od jednostranog tjelesnog opterećenja i posljedica nedostatnog kretanja. Zato u današnje vrijeme veliku vrijednost imaju metode i tehnike za poboljšanje zdravlja te postizanje tjelesnog, mentalnog i duševnog sklada, a u tom je smislu sustav joga u svakodnevnom životu velika potpora u samopomoći. O čemu je zapravo riječ? Sustav joga u svakodnevnom životu jedan je od najpoznatijih i najpriznatijih sustava joge u svijetu, čiji je tvorac Paramhans Swami Maheshwarananda. To je sveobuhvatan sustav koji se bavi tijelom, umom, sviješću i dušom. Temeljni mu je cilj postizanje i očuvanje fizičkog, mentalnog, duhovnog i društvenog zdravlja spajanjem pradavnih duhovnih tehnika i mudrosti Indije sa znanjem suvremenog doba. Danas se sustav joga u svakodnevnom životu vježba u svakom kutku zemaljske kugle i podučava na hiljadama lokacija i ustanova širom svijeta, u školama, predškolskim ustanovama, sportskim dvoranama, toplicama, rehabilitacijskim centrima, kulturnim ustanovama, privatnim klubovima itd. Ovaj se sustav primjenjuje i u Bihaću. Sustav je progresivan i ima 8 nivoa. Čine ga asane, pranajame i meditacija. U filmu ćemo vidjeti samo jedan mali dio. Dok gledate ove scene, recimo, što su to asane? Asana je sanskrtska riječ i znači položaj tijela. Po uzoru na prirodu, mnoge su asane izvedene iz pokreta ili položaja životinja, pa su stoga neke i dobile njihova imena, na primjer mačka, tigar, zec i slično. Više od 100 asana čini sustav joga u svakodnevnom životu, a inače asana ima onoliko koliko ima živih bića na planeti. Djelovanje asana prožima i tijelo i psihu. Najvišim kraljevskim asanama smatraju se stoj na glavi i lotos. Pranajama je naziv za svjesno i voljno upravljanje dahom. Svjesno usmjeravanje prane u tijelu pridonosi vitalnosti, povećanju otpornosti odbrambenog sustava, kao i postizanje unutrašnjeg mira, opuštenosti i mentalne bistrine. Pranajama je ključ vitalnosti i dugovječnosti. U jogi postoji izreka da je svakom biću unaprijed dodijeljen određeni broj udaha i izdaha. Da bi ih iskoristio na najbolji način, jogi nastoji produljavanjem i zadržavanjem svoga daha, uštedjeti vrijeme i tako produljiti svoj život.
Meditacija je mentalna higijena koju prakticira veliki dio čovječanstva. Korisna je i potrebna svim ljudima. Dakle, okosnicu sustava joga u svakodnevnom životu čine asane, pranajame i meditacija, mada postoje i druge tehnike, mudre, bande, krije i tako dalje. Dok naša grupa šeta Bihaćem u Zunu, do nedavno izgrađenog sportsko-rekreativnog centra, recimo još koju informaciju o jogi. Bilo ko može vježbati jogu. Neki žele održavati kondiciju, drugi žele ublažiti bol u leđima ili zglobovima, ozljede ili stres. Mnogi žele osjetiti radost i energiju koju pruža joga. Joga pomaže osloboditi ljude u ograničenosti vjerovanja, čak i onih koji se osjećaju prestaro, preukočeno ili bez kondicije. S jogom je dobro započeti što ranije. Ona stvara zdrave i dobre navike, što je korisno posebno za omladinu, kao preventiva u borbi protiv ovisnosti. Joga je dobra i za stariju dob. Asane se mogu izvoditi istim intenzitetom čitavi život i u dubokoj starosti, čime ova životna dob postaje oslobođena uobičajenih tegoba i može dobiti novu kvalitetu. Joga se može prakticirati svugdje, u stanu ili u prirodi. Ne traži nikakva tehnička pomagala. Potrebna je samo udobna odjeća, jedna prostirka i puno dobre volje. Ona vas ispunjava ljubavlju, a Bihać pamti i razne ljubavne priče. Prije 100 godina nastala je borova šumica, nama poznati borići, kao dijelo neuzvraćene ljubavi. Naime, ostalo je zapisano kako se jedan mladi veterinar, poput pravog Romea, strašno i nepovratno zaljubio u lijepu mještanku Emu. Kako ljepotica nije odgovorila njegovoj ljubavi, on je u očajanju, da bi je pridobio, sadnicama bora ispisao njeno ime. Vremenom su izrasla i nova stabla, tako da se Emino ime ne prepoznaje. Ali je do danas ostala borova šumica, borići, koja je jedno vrijeme bila omiljeno izletište. Eto kako zapisa hroničar Bihaća Nikola Radić, ono što oplemeni ljubav ostaje trajna vrijednost. Kad se već osvrćemo na pisanu povijest, nalazimo da su u prošlosti jogu prakticirala mnoga poznata i slavna imena, kao Leonardo da Vinci, Nikola Tesla i drugi. Ili naši suvremenici, Madonna, Sting i brojne druge zvijezde ili umne veličine. I u gradu na Uni jogu su individualno prakticirali mnogi poznati sugrađani, uglavnom intelektualci, a nekad su i nogometaši Jedinstva prije treninga primjenjivali jogu. Thank you.